Na hrvatskom tržištu žitarica zabilježen je blagi rast otkupnih cijena pšenice, objavio je tržišno-informacijski sustav u poljoprivredi koji djeluje pri Ministarstvu poljoprivrede. Prosječna otkupna cijena pšenice u veljači iznosila je 1,17 kuna po kilogramu, što je za 1,74% više nego u siječnju. U odnosu na veljaču prošle godine radi se o neznatnom rastu cijene od samo 0,86%.